Ne znaju obojati vlastite tunele, ali znaju proizvoditi struju. Na dijelu riječke obilaznice iznad naselja Škurinje poduzeće Autocesta Rijeka-Zagreb podiže malu solarnu elektranu, ujedno i bukobran. Proizvedena struja prodavat će se HEP-u. Onda kad turisti ovom cestom navale sa zapada, odmah će pomisliti kako su ovi ekološki osviješteni. I divit će nam se kako se ovi Hrvati, eto, u slučajnom i nevezanom razgovoru sjete napraviti im dodatni trošak od 24 milijuna kuna. A inače tu struju koju će proizvoditi dosjetljivi cestari i prodavati HEP-u, HEP će prodati nekom drugom, ali će to još jednom naplatiti od svih nas koji na računu za struju dodatno plaćamo naknadu za obnovljive izvore energije ili u ovom slučaju trošak za nevezane razgovore. I u sve to HEP će uspjeti ostvariti milijardu kuna gubitka. Naravno da su turisti zadivljeni. Ali o tome drugi put. Hvala na pozornosti i ugodan vam nastavak večeri. I za kraj stigao je demant na jednu našu primjedbu u kojoj smo rekli kako je HEP uspio ostvariti milijardu kuna gubitka. U HEP-u se pozivaju na reviziju koja je ustvrdila da je u prvom polugodištu HEP ostvario dobit od 240 milijuna kuna. Ovaj demant sigurno će razveseliti i Banske dvore u kojima očito nisu imali pojma kako HEP uspješno posluje s obzirom na to da su im prošlog tjedna dali suglasnost za novo zaduženje od 165 milijuna eura. Razveselit će i sve one kojima HEP duguje stotine milijuna kuna neplaćenih obveza, primjerice Končar kojemu su dužni 160 milijuna i kojemu su prolongirali ugovore u vrijednosti od 680 milijuna. Razveselit će i sve naše potrošače u čije ime HEP u ovom trenutku na svjetskom tržištu kupuje najskuplju struju na svijetu, pa će i poskupljenje struje brzo doći na red. Sve to je to rezultat uspješnog poslovanja koje je utvrdio neki revizor kojemu se može vjerovati kao i onomu Podravci. Ugodan vam nastavak večeri.